Lijep pozdrav svima. Dakle, ovo je odgovor na jedan komentar. Dakle, ja volim više ispričati ono što mislim, zato i snimam. Usput rečeno, imamo na našem YouTube kanalu koji smo započeli snimati u Hrvatskoj 2016. godine. Oko 6000 videoklipova u kojima smo ispričali, između ostalog, za vrijeme našeg života u Hrvatskoj, što nas je sve tamo tištilo, mučilo, što nije štimalo i zašto nam na kraju krajeva tamo više nije odgovaralo živjeti. I eto, Daniel kaže, joj dajte ljudi više ne serite, i u zagradi kaže, nemam kako drugo reći. Evo, to je već doista tragično, nema što drugo reći, kako drugo reći. Dakle, trebalo bi malo poraditi na svom rječniku, vokabularu, a isto tako nivo kulture i neodgoja, neobrazovanja vidi se već iz prve rečenice. Nije mi jasna opća pljuvačina po državi kad iz nje odete. Jel to neka utjeha ili štala? Prdate kako se ne može tamo živjeti samo zato što vi niste uspjeli tamo normalno živjeti. Koje ste struke, koju školu imate? Doista se nadam da ne mislite da je škola i struka najbitnije da bi se u nekoj zemlji fino i lijepo živjelo. Apsolutno. Ja mislim da u Hrvatskoj mnogu, čak i oni koji uopće nemaju nikakvu školu, uopće nemaju nikakvu struku, imaju recimo komadić zemlje, kućicu i okruženi su sa ljudima koji su im prijatelji ili sa obitelji koja ih podržava. Definitivno mogu živjeti jako lijepo bez obzira na struku. Jer u biti sve ovisi o osobi, da li, s čime je zadovoljna. Dakle, evo jedan podatak, videoklip na koji ste ostavili vaš neodgojeni komentar je snimljen 2017. godine i snimili smo ga kao odgovor na neka pitanja koje smo imali, tako da je to razlog našeg preseravanja. I sad eto, dakle, on kaže, ja na primjer u Hrvatskoj živim kao kralj, ne, nisam bogat, nemam bogate roditelje jer sam se obrazovao i naučio nešto raditi. I sad ste vi otišli u Irsku i našli se pametovati kako je tu ovako i onako. Pa to je fantastično, svaka vam čast, naravno, jako je lijepo obrazovati se. Ja, na primjer, eto, idem svako toliko u neku školu ovdje u Irskoj, obrazujem se kad god mi dođe, pogotovo kad imam više vremena, sada sam za vrijeme ove pandemije imala dosta vremena. Tako da, obrazovanje je fantastično, da. To što vi živite kao kralj je nešto izvanredno. Dapače, znam ih nekolicinu koji žive kao kraljevi u Hrvatskoj i doista mi je drago zbog toga. Šteta i strašno mi je žao svih ostalih koji žive daleko od toga da bude to neki kraljevski život. Međutim, kažem, nije sve u tome kako ko živi u odnosu na znači materijalni smisao. Da li neko živi kao kralj zbog toga što ima puno para, pa ne zna kako ih ni potrošiti, ili zato što uživa u onome što ga okružuje. Kaže, pa sve vrste majstora u HR žive u rangu doktora zadnjih godina. Samo je bitno znati nešto raditi. U trgovini i slično može i moja baba od 90 godina raditi. I još jedna bitna stvar, kako to da niste u HR imali YouTube kanal i snimali? Doista mi je drago što bi recimo i vaša baba od 90 godina mogla raditi u trgovini. Eto, znam nekoliko osoba koje u Hrvatskoj rade u trgovini i nažalost ne dijele vaše mišljenje. Smatraju da sa plaćom koju imaju jako malo si toga mogu priuštiti.
Što se tiče toga, vaše tvrdnje da u Hrvatskoj nismo imali, odnosno čuđenja kako to da u Hrvatskoj nismo snimali okolo, išli okolo, imali YouTube kanal, nego tek kad smo došli u Irsku i smo se sjetili, to nije tako, nije istina, što se može vidjeti po samom YouTube kanalu koji postoji već godinama i itekako velik broj videoklipova je snimljeno puno prije nego što smo uopće došli na ideju da idemo u Irsku. Dakle, isto jedna vrlo bitna stvar za budućnost vašu, u buduće, bilo bi vrlo dobro i pametno da prije nego što nešto tvrdite ili kritizirate nekog, ne da bož, bez utemeljenih nekih činjenica ili utemeljeni na neznanju, to nije dobro. Kaže, dok živite u Irskoj, 20 dana u godine možete otputovati, a ostatak godine umirete od dosade i monotonije, pa snimate videa i pljujete po RH i brojite eure. Lažete sami sebe kak vam je sve super i krasno.
Znači, lažete sami sebe kako vam je sve super i krasno, nego hoćete onda odgonetnuti što ste radili u HR i kad vam je bilo tako loše. Koja struka je, koje obrazac? Ne znam na osnovu čega taj još jedan zaključak da mi lažemo sami sebe. Definitivno smo malo ljudi sa više životnog iskustva, tako da nema nikakve potrebe lagati sami sebe i živjeti u ne znam, među zvijezdama ili ne znam ni ja na što ste u stvari mislili. A što se tiče obrazovanja, ovo je veoma interesantno. Dakle, ostat ćete, eto, ako ste znatiželjni bili da doznate i dalje znatiželjni, jer vam to neću otkriti. Iz jednog jedinog razloga, a to je što ste strašno neodgojeni, neljubazni i grubi i dajete si za pravo da vrijeđate ljude o kojima se vidi da ne znate ništa. Obrazovanje, odnosno škola, diploma ili titula ne znači da je osoba čovjek. Znači čovjek ono koji ima dušu u biti, ne samo dvije noge, dvije ruke, jednu glavu i nešto između, ta glava je ono prilično šuplja i prazna, već čovjek koji je ispunjen, ima znači dušu. A tu je već bitna jedna stvar, a ta je da se ne možete obraćati, ukoliko ste takvi, drugim osobama, ovako kao što ste se vi obratili nama. Dakle, preporučila bi definitivno da nastavite raditi na svom obrazovanju i školovanju. Možda pokupite eto i jedan dio kulture od nekog ko vas bude dalje u životu nešto učio, ali nadam se da ste poprilično mladi pa imate vremena. Eto, toliko o tome. Ali ću pojasniti jer vidim da vama nije jasno još nešto. Nije vam jasno jer niste vidjeli ništa od naših videoklipa, nego ste na osnovu ovog jednog donijeli neke zaključke pogrešne. Eto, dakle, zašto smo mi otišli iz Hrvatske? Definitivno ne zbog para, niti materijalnog nezadovoljstva, niti nismo bili nezadovoljni sa prirodom koja nas je okruživala, sa stilom života tamo. Ne, apsolutno. Otišli smo zbog, kao što sam vam u komentaru odgovorila, baš takvih ljudi kao što ste vi. Znači, zbog tog mentaliteta gdje ljudi ne cijene, ne poštuju jedni druge, niti malo. Evo to što ste vi napisali, to je baš ogledalo osoba među kojima definitivno nismo željeli više živjeti. I imali smo ekstremnu sreću da smo došli u Irsku, gdje smo doista naišli na fantastične ljude kojima smo dan danas okruženi i ne lažemo sami sebe, a time ni vas doista ovdje uživamo. Znači, mi nismo došli ovdje da bi zgrnuli i brojali pare, već da bi mirno živjeli, da nas nitko ne bi tamo ponižavao, malovažavao, iskorištavao, držao za budale, jer mi to nismo. Tako da, toliko o tome. Lijep pozdrav. Sretno u životu, ko što sam napisala u mom odgovoru, definitivno će vam trebati u životu. Eto, lijep pozdrav iz Irske. Bye, bye.